BN Konekcija. Radnim danom od 11 do 12. Aktuelne teme samo na BN Radiju. Dobar dan, brojimo sitno do izbora, još 5 dana, u nedelju ne zaboravite, izbori su, birački dan, iskoristite svoje pravo i po svom nahođenju, pa ako hoćete u svom ličnom ili porodičnom interesu izađite na glasanje i dajte svoj glas pojedincu ili političkoj opciji koja vam se najviše dopada, ali nije to samo stvar dopadanja, kažem i interesa, i nadam se da ćemo birati pametno. Šta god to značilo pojedinačno. Individualno svakako to može biti i ovako i onako i to je sasvim u redu jer to su izbori. Danas ćemo u ovoj emisiji na brzinu sondirati javnost da čujemo kako je trenutno raspoloženje, pre svega da li ćete izaći na izbore, a ako hoćete ovde kod nas u Republici Srpskoj za koga ćete glasati kad je u pitanju izbor predsjednika Republike Srpske. Uz dužno poštovanje svim ostalim učesnicima ovih opštih izbora u Bosni i Hercegovini za različite nivoje vlasti i funkcije, nekako se ovde kod nas u Republici Srpskoj sve to svodi na 2 imena, Dodik i Trivić, iako naravno ni njih dvoje nisu jedini kandidati za predsjednika Republike Srpske, ali kao da se nekako sva politička bitka u kampanji svodi na ta 2 imena, kažem opet uz dužno poštovanje svima onima koji na ovaj ili onaj način pokušavaju da vas ubede da glasate za njih ili listu i tako dalje za različite pozicije. Na Facebook stranici BN Konekcija, ali i ostalim našim stranicama na Facebooku već neko vreme danas postoji anketa gde je dovoljno da kliknete na svoj izbor. Podlačim, ne možemo da utičemo na to kakvi će biti rezultati u toj anketi na Facebooku. Ako neko tu može da mulja, može samo Facebook, jer ima nekih komentara, u stvari bilo je ranije u tim sličnim anketama, kome se ne dopadaju rezultati ankete, oni odmah, pa vi ste to nešto, nismo, kako se klikne, tako se upiše taj glas i možete među onima koji su izabrali vašu opciju da pronađete i sebe i tako dalje. Dakle, pitanje je vrlo jednostavno u toj anketi za koga ćete glasati na tim izborima, za kog predsjedničkog kandidata, odnosno ko će biti novi predsjednik Republike Srpske od narednog ponedeljka u nadi da nećemo morati 1.000.000 godina da čekamo rezultate izbora. Da li će to biti Milorad Dodik, Jelena Trivić ili neko treći? Sva dosadašnja istraživanja, ona ozbiljnija istraživanja javnosti od ovog na Facebooku, govore da su ta 2 imena, dakle Trivić i Dodik, glavni kandidati, da će na njih otići najviše glasova. Svi ostali imaće zbirno mnogo manje nego onaj ko od ovo dvoje u toj izbornoj trci izgubi. Tako da ne bismo pravili sad tamo čitav spisak za koga biste glasili ili ko će pobediti na izborima u trci za predsjednika Republike Srpske, mi smo to sveli na ta 2 imena i treću opciju, dakle koja podrazumeva sve ostale kandidate. Kako vi vidite i njihove kampanje, da li je možda kampanja uticala da promenite mišljenje, da glasate za nekoga ili, ne zaboravite, protiv nekoga? Kod nas se na izborima često glasa i protiv nekoga, to nije ništa novo, niti nepoznato u politikologiji. Oni koji se bave izborima u smislu proučavanja tog fenomena, kod nas je to još uvek fenomen, teško reći demokratski, ali fenomen, svakako znaju za tu pojavu i, kažem, nije neuobičajena, iako bi u stvari trebali hladne glave da glasate u svakom trenutku, da vidite šta je najbolje za vas i za vašu sredinu, pa i za opšte dobro. Prosto sve to morate imati na umu. Ne zaboravite, nezainteresovanost za izbore je praktično na neki način predaja drugim ljudima da rade šta hoće bez vašeg udela u tome. U suštini, opet je na vama. 055-228-412 za direktne uključenje telefonski, može i Viberom 065-604-404. Da li ćete glasati za predsjednika Republike Srpske? Ako hoćete, za koga i zašto ste odlučili tako? Halo, dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Miroslave pri telefonu. Izvolite, Miroslave. Dakle, nažalost, ja nisam u mogućnosti, tu sam radim, u Minhenu je, mislim, BH konzulat ambasada, nisam se tu ni registrovao i daleko je moram raditi, nažalost ne mogu, ali sam jučer pričao sa svojom starom majkom koja ima 96 godina, pa sam rekao ovom jednom rođaku da je odvezena to biračko mjesto i da umjesto mene za Vukana Pravda, za listu za Pravdu i red, da, Šarović i Jelenu Trivić. To bi ja u srca želio da bude tako neka kombinacija. Zašto? Koju vidim kao dobitnu. Zašto je vidite kao dobitnu? Pa zato što vidim u tome ljude koji nisu korumpirani, koji nisu, bar što se tiče Jelene Trivić, Vukana i njegove liste, da su tu časni, pošteni ljudi koji žele dobro Republici Srpskoj, koji nemaju oraha u džepu, koji bi sigurno svojom promjenom uradili neke, vratili nadu i optimizam ljudima da vjeruju da može sutra biti bolje, da više bude pravde, da ljudi budu jednaki pred zakonom, da ljudi koji rade u firmama ne budu pod stalnim mobbingom i već tim subota, nedelja radi i već kako. Dakle, da bude više reda, da bude više pravde, kao što Vukanova lista glasi. Dobro, ukoliko oni pobede, da li ste spremni da glasate protiv njih na onim narednim izborima ako ne opravdaju vaše očekivanje? Naravno, to je sasvim logično i tako treba, ukoliko ne, naravno. Mislim da je to sasvim u redu, s tim da bi se morale neke stvari promijeniti u tom smislu. Dobro, ne znam koliko ste pratili kampanje, koliko su kampanje uticale na formiranje mišljenja? Pa pratim, redovno pratim, čak i ove socijaliste, jutro sam nešto na YouTube-u gledao što su imali u Zvorniku, pa me zanimalo kako oni to, što bi rekla moja stara, palamude. Zanima me, ali iskreno mislim da Pravda za red, Vukanova i ti mladi ljudi koji su zaista otkriće, oduševili su me, mislim da oni zaslužuju poverenje i pažnju birača i da bi mnogo toga se promijenilo sa njima. Jelena Trivić, naravno, kao jedna mlada osoba, majka, žena, profesor i tako dalje, koja nema nikakvih tih mrlja iza sebe, ima blistavu karijeru, pametna žena. Ova je iskusan dovoljna za funkciju koja je samo u predsjedništvu BiH člana, koji ne bi tražio incidente, već bi tražio najbolje rješenja. I mislim da je to ekipa koja zaista može da ponudi mnogo toga više. Evo, iskreno se nadam da će ljudi to prepoznati. Dobro, u redu, hvala. Da čujemo dalje, 055-228-412. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan, Sale, pozdrav. Samo budite malo kraći od prethodnika da uključimo što više ljudi. Izaći ću na izbore, jedva čekam, pravo da vam kažem, jedva čekam izbore, izaći ću na izbore i glasat ću za gospođu Jelenu Trivić. Zbog čega? Zato što u dosadašnjem radu, koliko sam uspio da ispratim rad u Skupštini, mislim da je žena korektna, obrazovana je i mislim da ne može niko lagati o što su ovi do sad lagali. Eto, zbog toga. Jel to znači da ćete malo na ovim izborima glasati i protiv nekog? Pa, otprilike je tako. Čim ne glasaš za nekoga drugog, automatski ti je to glas protiv. Dobro, možda rizikujete da vas proglase izdajnikom ili tako nešto? Nema šta mene proglašavati izdajnikom, nek proglase sebe. Mi ne možemo, obični građani ne mogu biti izdajnici, samo mogu biti ovi za koje se glasa. Dobro, ste pratili kampanju samo u dve reči, da li vam deluje kampanja normalna, nenormalna, prljava, ovakva, onakva? Prljava, totalno prljava, međutim u gospođe Jelene, u bilo kojem izlaganju, ovo što je bilo reklama i šta ja znam, ne vidim ništa da je nekorektno, nisam ni jednog jedinog momenta, imam godina, Boga mi polijepo, nisam ništa primijetio da je nekorektno, ko što, ajde kažem, drugi to znaju. Dobro, u redu, hvala. Kad bismo slušali te neke kampanje, neko bi mogao da stekne utisak u stvari da nama jedni žele da ogade one druge. I onda u suštini kad se podvuče crta da bi valjda trebalo svi da budu ogađeni i da onda i ne izađemo na izbore. Nisam siguran da mi kao potrošači na izborima u smislu glasača želimo da imamo takvu neku izbornu atmosferu, valjda je to moglo i pristojnije sve do sada. Halo? Halo, dobar dan, desi legenda moja. Dobar dan. Kako je, Sale? Evo malo pravimo anketu sad da su izbori ovog trenutka. Za koga biste vi glasali za predsjednika Republike Srpske i zašto? Pa Sandra Emilići, da te pozdravim kao brata velikog, što se mene tiče za Trivićko. Dobro, zašto? Pa nadam se nekim boljim promjenama, ovo do sad što je bilo, stvarno ovo je haos. Bar mi je omladina. Se spremate možda za odlazak odavde? Ne, ja ovdje ostajem, ako Bog da Trivićka pobjedi, da nama omladini bude bolji. Dobro, u redu, hvala. Upitah ova zato što sam za jedan grad u Srbiji koji je tu vrlo blizu granice, evo, jutro saznao da je prosječna starost u tom gradu, manje od Bijeljine, ali ne mnogo, 42 godine, što je strašno. Stvarno, mislim, kogod bude na vlasti posle 2. oktobra u Republici Srpskoj, u drugom entitetu, potpuno svejedno da nama podhitno, ali stvarno je potrebna neka ozbiljna strategija da zadržimo stanovništvo ovde, pre svega mlade, da im damo dovoljno razloga ovde da ostanu. Halo? Dobar dan, srdačan pozdrav iz Modrića, Mladen Vuković, marksista. Izvolite, Mladene. Pa evo, postavite pitanje, ja ne bi ništa zloupotrebljava, nego ono što je dozvoljeno. Pa me pitajte, ja ću vam odgovoriti. Ko će nakon izbora biti predsjednik Republike Srpske? A vi idete odmah na to, to ne znam. Kako mislite da znam ko će biti predsjednik? Dobro, vi biste voljeli da bude ko? Mi izlazimo na listu sa 2 poslanička kandidata, Pokret Srpske sabornosti, nemamo kandidata za predsjednika. I pokušavamo iscrpno svom snagom da se izborimo, da sačuvamo još što može malo ljudi i zdravlja i djece i stariji i srednje dobi. Od ove nesreće kako je krenula... Cenim vaše napore, ali pričamo o mestu predsjednika Republike Srpske. A zašto ne pričate o ljudima koji će voditi državu, poslanicima? Jel mogu ja imati prostora da kažem nešto s obzirom da nemamo ni pare, ni bilo šta, ni da nas neko čuje... Pa trenutno u ovoj emisiji sa ovom temom ne, ali razumijem vašu potrebu, da. Nekom prilikom sigurno. Ali u ovoj priči oko predsjednika, šta mislite, ko će biti predsjednik Republike Srpske? Dodik, Trivić ili neko treći? To ne znam, zaista. Znači, bilo šta da ja sad kažem, bi izgleda onda išlo simpatije ka bilo kome, ja to ne mogu da kažem. Htio sam nešto da kažem vezano za... Dobro, o tome ćemo onda drugi put. U redu, hvala vam. Halo, dobar dan. Da li se čujemo? Pokušajte ponovo. Podsjećam, možete se javiti viberom, pogotovo vi iz inostranstva. 065 604 404 viber broj, telefonski onaj uobičajen 055 228 412. Halo? Halo, da li se čujemo? Ja bih rekao da smo uspostavili vezu, ali da zapravo ne možemo da razgovaramo. Probajte zato ponovo. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, evo ja baš kam to da dobijem, pa dobiti. Dobiste. Ovo je Luka. Izvolite, Luka. Evo da vam ja kažem ukratko. Dodik, gospodin, ja sam ga čuo na radio televiziji vašoj, da veli da će dobiti u Bijeljinu, ali čudima otkud on znao naprijed da će dobiti. On je potplatio Mrkonjiću odbornike i u svakom gradu odbornike, potplatio u svakom selu, odbornike su plaćeni, i to će on pokrasti, da znate, džabe narodu glasati. Kako god da glasa, on je u stanju da to pola pokrade. On je platio debelo nekim ljudima. Ja znam da je potplatio 100%. Pa to znači da ne treba da izađemo na izbore? Treba izaći. I treba, zamolio bi sam narod da promijene vlast. Da ne bude njegova vlast više. I koja god vlast ostane, ono što su obećali, ukoliko za 2 godine ne ispoštuju, odmah i mijenja. A ne da 15-20 godina ko ova SNS... Dobro, i šta mislite, ko će biti predsjednik tamo od sljedeće nedelje? Pa trebala bi Jelena Trivić biti, po mome, ali to je o tom potom, ako se ne pokrade to. Ali su oni u Bolen vrijedni da pokradu. On ima ogromni novac, je skupio za ovu godinu dana, da ne nabrajam na čemu. Dobro, u redu, hvala. Halo, da li se čujemo? Čujemo. Dobar dan, izvolite, vi ste u programu. Ovako, ja ću samo kratko, pošto nisam relevantan da pričam o tome, iako izaću u nedelju na izbore, ali ja sam vam federacija, pa ne mogu... Nema veze, ajde, evo, sad kad smo već tu, za koga ćete glasati u federaciji za predsjednika entiteta? O, majko moja, nemam pojma. A sigurno ne za ove trenutne na vlasti. Znači za neke druge? Pa za neke druge, to ćemo da vidimo ko šta kako. Dobra, a onda, jel to znači da niste zadovoljni ovima na vlasti pa glasate protiv njih? Naravno da smo nezadovoljni. Ja ne vjerujem da ima iko zadovoljan, jedino ovi što su preko stranke došli na posao. Pa dobro, oni će grčavito čuvati svoje mjesta i pozicije, u to ne treba sumnjati. Naravno, ali sam htio gore kod vas, pošto upućen sam u sve to često, sam na BN-u, mislim da je vrijeme došlo da se Dodik makne s vlasti. Mislim da su ljudi skontali da je vrijeme, pa makar i oni u stranci njegovo i ovo, mislim da je vrijeme da se nešto promijeni. Ma dobro, u stranci ako im je dobar, neka ga drže, to je njihova stvar. Isto tako i na izborima. Ako nam je ovdje dobar većini, neko ostane. U redu, hvala vam. 055-228-412. Halo, dobar dan. Dobar dan, lijep pozdrav iz Sarajeva. Vi nećete glasati u Republici Srpskoj, ako sam razumeo? Ja neću zaglasati, ali hoću, Boga me ovdje za promjena, da vam pravo kažem. Zaokružit ću nove ljude koje uopće ne znam. Uopće. Jer od njih očekujem promjenu. Znači, u startu, kad krenem iz svog stana da glasam, prvo ću otvoriti svoj frižider, otvoriti novčanik i sve neplaćene račune pre sebe stavim. I to mi je sada snaga da promijenim prvo sama sebe, a kad dođem tamo sa olovkom promijenit ću sve. Dobro, u redu, hvala. Zamolit ću nastavku ipak da se jave samo oni koji imaju pravo glasa u Republici Srpskoj, s obzirom da je danas tema anketa ko će nakon izbora biti predsjednik Republike Srpske. Ponudili smo 3 opcije u anketi na Facebook stranicama sa preznakom BN Radija, dakle Jelena Trivić, Milorad Dodik ili neko treći. Trenutno ova opcija neko treći ima samo 3% vaših glasova i to je ono o čemu sam pričao u najavi. Halo? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. E, Filip je isto sam Sarajevo. Filipe, i vas pitam. Slučaj Šarović, za Trivićku nema, ali sad ću ti ja ispitat da zna srpski narod šta je bilo i kako je bilo. Samo ukratko, nemojte dugo, molim vas. Ukratko. Kad je upad, ja sam iz Bijeljine, rodom, ali u Sarajevu sam živio i dobro sam bio neki rukovodijec izac sa Vidljana, gdje mi je bio solonski borac. Ali da ti kažem, kad su upatovi zastavili deca u Bijeljini, rodili cigare, i dobili mladice i mladice neko isto dijeli vojci, znaš. I da bi kasnije mladice bajaš kad je Biljana izgubila od onoga Poplasena, da bi zavarili vojsku i kad je mladić očio u Banjaluku da je učestvuje. Dobro, u redu, znamo priču. U redu, hvala. Nećemo valjda naše švercere da kažnjavamo. To je bila poruka te priče i znamo i ko učestvo u njoj od reči do reči. Halo? Izvolite, Rizo. Obavezno izlazim kao i svake godine. Možda su ići za promjene. Dobro, bez obzira za koga ćete glasiti, šta mislite, ko će biti predsjednik Republike Srpske od sljedeće nedelje? Ovim anketama vidi se, ali da se ne zna se tako na dan izbora, pa se anketama vidi se da Jelena predsjednik. Inače, sada, evo na par dana pred izbornu tišinu do kraja izborne kampanje, iskustva kažu da se u suštini ono što se danas napravi kao istraživanje u velikoj meri sa vrlo malim promjenama treba očekivati kao konačan rezultat, prosto nema vremena više da se bilo šta promeni. Takva su iskustva. Ne bi trebalo. Mislite li da će taj istraživanje, pazite, i istraživanjima se dosta manipuliše, to je valjda jasno. Tačno, ima i toga, ali ipak vidi se klini nastupima o pomoći da ipak kandidat na svim broju. Dobro, u redu, hvala. Možete da napravite i sami svoje interno istraživanje, prosto da pitate ljude oko sebe i tu ćete prepoznati kako stvari stoje. U suštini, ako je razlika onakva kakva pokazuje istraživanja, tu nema onda kupovine glasova u toj meri, prosto nije dovoljno. Ne možete mnogo ukrasti. Na izborima može da se ukrade, ali ne baš toliko. Halo? Probajte ponovo, 055-228-412. Halo? Halo, veliki pozdrav od Džaji, zovem sa poštovani uredniče gospodine Bejiću, pa vas posebno pozdravljam. Dobro, Džaja, šta vi mislite, ko će biti novi predsjednik Republike Srpske? Pa po mojoj procjeni trebala biti Jelena Trivić, jer evo sad nemoj me izbaciti, molim te. A bio bi najveći ludak ovoga svijeta i oko što mene proglasiti. Iselio sam sa opštine Banjaluka, zato što nisam htio biti vulgaran u prijevodu bez dobrodana, neću da spominjem. Prošao sam do Vrhovnog suda, pa ne može čovjek, jedan čovjek, nije kao što je Milorad Dodik, on je otvorio narodu slobodu. Pa ne možemo ja biti najpametniji čovjek na ovom svijetu. A ja povređujem ljudska prava svakog normalnog čovjeka. A Jelena Trivić je gospođa profesorica, porodična gospođa koja, kad smo slušali Skupštinu Republike Srpske, svaka njezna je riječ nije na pravom mjestu. Kada slušam ove sada reklame, ove predizborne, sve je u redu. Što se tiče Šarovića, Šarović je jedan iskusan političar i... Dobro, to sad nije tema. U redu, hvala vam. Pričamo o budućem predsjedniku Republike Srpske. Sad kad bismo širili priču na sve moguće pozicije za koje se glasa, ko zna dokle bismo stigli. Halo, dobar dan. Izvolite. Evo, razumio sam pitanje. Dobro. Ja bih kratko rekao. Budite kratki. Ja znam za koga neću glasati, što se mene tiče. Dobro, za koga nećete? Pa za ove postojeće. SNSD elitu ovu i načelu sa Dodikom. Je li to znači da ćete glasati protiv? Po mojoj procjeni. Oni su se toliko blamirali po svim pitanjima, po mojoj kriteriji, da je to sramota. Jer čovjek koji jedno misli, drugo priča i treće radi. Ne trebam ja komentarišta kako mišljenje treba imati sa kom čovjeku. Od prilike to je to. Doviđenja. Dobro, u redu, hvala. Idemo na jedan Viber uključenje. Halo? Halo, da li se čujemo Viber? Halo. Dobar dan. Da, Viber. Izvolite u programu ste. Izvolite, Prijedar. Mislim trebali napokon glasati za mladost, za pamet, jer stvarno pogledajte našeg predsjednika, pogledajte mu vokabulara, to stvarno ne ide i nije primjereno za jednog takvog da nas predstavlja, znate. Dosta je više toj bahatosti i ne znam, nek pamet pobjedi. Glasat ću znači za mladost, za Jelenu. Meni se više čini da ćete vi glasati protiv nekoga nego za nekoga. Više mi ovo zvuči da ćete glasati protiv nekoga nego za nekoga. Glasat ću za Jelenu. Dobro. Ma da, za Jelenu. Dobro, u redu, hvala. Dakle, putem Vibera 065-604-404, što se tiče telefona i dalje 055-228-412, ako je vam je opcija jednostavnije za poziv. Halo? Halo. Dobar dan. Marko iz Prijedora. Još jedan poziv iz Prijedora. Izvolite, Marko. Pa samo da se uključimo tu u priču za predsjednika. Dobro, šta vi mislite, ko će biti novi predsjednik? Ima li sad spremnije i bolje i što obećava narodu, što ovi nisu uradili za ovo 18 godina sem Trivićke? Nema. Ekipa prava Trivićka, Vukanović, Šarović. Šta bolje tražiti? Izvuku njihova obećanja, vjerujem u njihova obećanja, vjerujem ovo sve što su rekli i za borce i za penzionere, sigurno će biti. I sve što, evo, recimo, sad gledam šta je u nas u Prijedru, šta se dešava, šta radi gradonačelnik, a šta radi u Banja Luci, recimo, gradonačelnik, kako daje ovoj omladni, kako daje penzionerima, kako dajete vi u Bijeljini tamo, penzionerima, omladni, školarcima, a mi u Prijedoru nemamo to. I zato vjerujem u nju i vjerujem da će sve što je, i vjerujem da će pobijeti, o tom ne treba pričati. Ovi su 18 godina bili na vlasti. Dobro, u redu, o svemu treba pričati, hvala vam. 055-228-412. Šta vi mislite, ko će biti novi predsjednik Republike Srpske, evo na 5 dana do izbora? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Jelena Trivić, pozdrav iz Beča, Radovan Mirković. Zašto vama to iz Beča izgleda tako? Ma, idemo do pobjede, idemo u pobjedu i ništa drugo. To je dosta svega svih tije politika i vođenja, pregovora, razgovora. Jednostavno, Jelena Trivić i svi pod njen suncobran. Dobro. U redu, hvala. Halo, dobar dan. Dobar dan. I vi ste u programu, izvolite. Halo. Utišajte samo malo radio, čućete sve u telefonskoj slušalici. Šta vi mislite, ko će biti od sljedeće nedelje predsjednik Republike Srpske? Jel' ovo uživo ili snimak? Uživo, uživo. Ja mislim da će pobijeti Milorad Dodik. Dobro. Radovan izbornika, znači Radovan Zić. Mislim da će pobijeti Dodik, znači ne treba nam promjene, ne treba nam Trivićka, ne treba nam niko. Milorad Dodik za predsjednika. Zašto mislite da će on pobediti? Zato što vodi ispravnu politiku Republike Srpske. Dobro. I to je dovoljno? To je sasvim dovoljno. U redu, hvala vam. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja nisam mogućen da glasam za bilo koga. Dobro. Jelena je okej, ali ipak moje mišljenje, mi trebamo nekog iskusnijeg političara. Uviđenja i hvala. Hvala. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Čujemo se. Milorad Dodik pobjeđuje i treba pobjediti, nema boljeg političara. Doviđenja. U redu, hvala. 055-228-412 telefonski, 065-604-404 putem Vibera. Halo? Halo, dobar dan, lijep pozdrav iz Niške glave od Prijedora, Milan Bilbija na telefonu, pozdrav vama i slušalcima. Milane, pitanje, znate šta biste vi rekli? Znam, druže, moje mišljenje, ja nikad ne brbljam bez veze, bit će teška bitka, ko će pobjediti, neću ništa govoriti, neću se davati na jednu stranu, volio bi da dođe do neke ozbiljnije promjena, da bolje narod i borci zaživi, ali vidjet ćemo, ne mogu reći unaprijed ništa, jer kogod govori nešto unaprijed, mora biti veliki stratega, pitanje tu i bit će velika borba. Dobro, u redu, hvala. Naravno da niko ovdje nema kristalnu kuglu i niko ne može da gleda u budućnost, ali prosto ovdje su neke procene u pitanju slobodne. Halo? Pobjedit će Milorad Dodik. Zašto mislite? Zato što voli mir i rad. To je jedini čovjek koji ganja mir i rad. Svako dobro. U redu, hvala. Dobro, ja baš nisam primetio da ostali kandidati, a mnogo ih je za poziciju predsjednika Republike, da ganjaju nerad i nemir. Halo? Pozdrav stale, prijatelji. Emisija ti je jako praćena i shvaćena. Dobro, hvala. A ja ne bih glasao, znači, za Dodika kad bi mi poklonio cijelu Republiku Srpsku, znači, na dar. Jer čovjek koji ne gleda u objektiv kamere laže i jednostavno manje ljude. Budite, molim, samo pristojni oko tih reči. Malo samo pristojnije, hvala vam. Šta mislite, ko će biti predsjednik? Pa kad ne bih imao nikoga za protiv kandidata njegovog, ja bih glasao za kokošku, koja svaki dan donosi, znači, plod, odnosno rod i hranu na ovaj svijet. A on mnogo laže i dezavuiše ljude. Dobro, u redu, hvala. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, i vi ste u programu. To Ben. Jeste, izvolite. Šta se ovo radi? Utišajte malo. Do vas dolazi signal sa sekund dva zakašnjenja. Utišajte malo radio i čućete sve u slušalici. Izvolite. Sve čujem. Dobro, hvala. Ajmo dalje. Nemamo vremena sada da objašnjamo istu priču po 1000 put. Halo. Ben. Dobar dan. Vi ste već u programu. Šta vi mislite, ko će biti novi predsjednik Republike Srpske? ja mislim da će biti Jelena. Zašto? Pa zato što je mlada žena, obrazovana žena, žena na svom mjestu sa svim izlaganjima u skupštini i na ulici. Njoj treba dati povjerenje Vukanu, njegovoj listi, Šaroviću. Ukoliko ostanu ovi na vlasti koji su sada, ovo treba napraviti scenariju u Rumuniji od 85. Hvala, prijetno. Nikome poželiti Rumuniju iz tih dana. Halo? Dobar dan, Borču. Dobar dan. Nikola Odlučkog. Izvolite, Nikola. Evo, ovako, ako zavlada pravo, zakon, sloboda i demokratija i bude regularni izbori, treba da pobjedi Trivićka. A ako ostane Dodik, to će opet biti kriminal, korupcija, nepotizam i izdaja. On je izdajnik i to je sve. To je sve što bih rekao. Ja ću vas zamoliti da birate reči. Postoji toliko normalnih načina da se složite ili ne složite sa nečim. Hvala vam, molim vas. Možemo sigurno biti bolji od naših političara, od onih boljih i od onih najboljih, pa pogotovo od onih ili najgorih. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Vidim ključa. Šta vi mislite, ko će biti novi predsjednik Republike Srpske? Ja mislim i nadam se da će Jelena pobijeti i glasaću za nju. Zašto? Jer ova je ustav samovinski u Srpskoj. Hvala. Isto važi ono od malo pre. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ja mislim da će trećeg, da se voza Jelena u helikopteru. Otprilike sam i to rekao. Nekad poslije izbora čovjek kako to. U redu, hvala. Ako pobedi Jelena, ja se nadam da se neće voziti u helikopteru, da neće imati četu oko sebe kao obezbeđenje, da neće biti potrebe za tim i ne on, nego bilo ko. Kad smo kod varijante treće u ovoj anketi, neko treće i dalje, vrlo malo odgovora o anketi na Facebook stranicama. Danas nikog od ovih koji se javi uživo u program nije rekao da bi to moglo da bude neko treći kogod. I to otprilike potvrđuje priču s početka da doista imamo dva imena koja figuriraju za onu najveću borbu. Ovo sve ostalo pitanje je da li će imati i ne znam više od 3% glasova ukupno. Halo? Dobar dan, Sale. Dobar dan. Ovako, samo za Jelenu. Pa gdje ćete za ovoga koji je primio ovoga Starčevića i kako ga nije stid grobova krajine što su dali živote? Dobro, u redu, hvala. Biće zanimljivo u analizi izbornih rezultata ukoliko Dodik izgubi da se prosto sazna zašto je izgubio. I to će biti jako korisna informacija za sve. I one koji se bave politikom i one koji se ne bave, čisto da znaju da ono što političari rade i što javnost sazna da rade, da to može i tekako uticati na izborne rezultate. Ali sad čekajmo prvo rezultate. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Slušateljka iz Sarajevsko-Romanijske regije. Izvolite. Ja mislim ako budu pošteni i fair i po zakonu izbori se održali da će biti gospođa Trivić predsjednik Republike. A za Milorada mislim da neću ga ja kvalifikovati u lošem kontekstu, nego dosta ga je. A sinoć sam ga gledala u Ćirilici. Znate li vi Marića kakav je on voditelj i kako on to zna da radi? Na kraju emisije je Marić izazvao njemu velike aplauze da je on, da su mu potekle suze i sakrio je to, pokušao je da sakrio od kamere, nije mogo, zaplako je. Što znači da se plaši, da se boji, da zna. I sad se služi svim sredstvima ne bili kako prevario narod. Dobro, u redu, nisam gledao emisiju, nego komentarišam, ali znam i publike u tim emisijama, tako da treba to malo uzeti sa rezervom. Halo? Halo. Dobar dan. Pozdrav voditelju. Hvala također. Dobre stanari. Izvolite. Po mome bi trebala pobiti Jelena Trivić ako bude fair izbori, a ja bi trebao da glasam za ove. Pomogli su da djeca pobjegnu iz ove države. pa sad imaju 4-5 hiljada plata, imali na 700 maraka, ja trebao njima dati glas, ali neće mi ruka nekako. Sve ide kontra. Čitav život. Dobro. U redu, hvala. 055-228-412. Još 15 minuta za emisiju. Danas malo istraživanje za koga mislite da će biti novi predsjednik Republike Srpske. Halo! Dobar dan, Sale. Dobar dan. Ja zovem iz federacije, izlazim na izbore i ovamo glasat ću za promjene, a što se tiče Republike Srpske, moje procjene su takve, ja smatram da bi Milorad Dodik mogao dobiti izbore, čovjeka sa iskustvom, autoritetom, mislim, drugi protiv rivali nemaju ti kapacitet i potencijal i smatram da bi bilo dobro rješenje da ostane čovjek. Pozdrav i prijatno. Dobro, prijatno. Još jednom ću zamoliti do kraja emisije, dakle, da nam se jave oni koji će moći da glasaju u Republici Srpskoj, uz dužno poštovanje onima koji bi da kažu šta misle, ali prosto nisu u prilici da glasaju u Republici Srpskoj. Halo! Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanja, gospodine voditelju, vama i slušalca. Izvolite, Nebojša. Pa šta reći, teško je odlučiti ko će pobijeti, da mi sad znamo unaprijed, jer je već krenula kampanja kupovanja glasova, barem ovdje u Bratuncu, 100-150 maraka daju za glasove. Ko daje? Pa daju ove vodeće stranke. Sve ove koje su u koaliciji sa SNSD-om su počele da plaćaju i da daju. Jel vi znate te ljude koji nude? Znam. Zašto ih ne prijavite? Kome da ih prijavim? Ko će odgovarati? Sam sebe blamiram. Zato evo povući odaju i prilaze ljudima i pokućama nude para da se kupe glasovi, da pobjede i za narodne poslanike i za kandidate svoje u predsjedništvu. Jeste vi spremni o tome da govorite uopšte? Dakle, pustite to, ima tamo neko. Dakle, imena, prezimena, ko to radi? Ako radi, pazite, kad kažete javno, to je već neka sasvim druga priča nego reče mi jedan čovjek. Nije mi rekao čovjek, već sam i vidio. Eto, i dolazili su vamo, meni ne smiju doći zato što znaju me ko sam i šta sam i kakav sam. Ali su već zaustavljali moje komšije i prijatelje i kaže, juče dvojica momaka koja je sa mnom stajala u gradu, kaže, evo, nudili mi 100 maraka, pa kaže, aj predomisli se, ima vas u kući 4, evo vam po 150 maraka. I on je rekao, neću. Jel znate imena tih ljudi koji to nude? Znam. Jeste spremni da progovorite o njihovim imenima? Ma neću da govorim, a što da ja govorim? Dobro, hvala Nebojša. Idemo dalje. Dokle god ne budete bili spremni, ti ljudi ne postoje. 055-228-412 i Viberom 065-604-404. Halo? Halo, dobar dan. Halo? U programu ste, odakle se javljate? Iz Bijeljine. Samo utišajte, molim vas, radio ili promenite prostoriju. Šta vi mislite, ko će biti novi predsjednik od sljedeće nedelje? Znaš ko će biti? Milorad Dodik. Dobro, zašto? Ali ima još jedan predlog. Pitam vas zašto mislite da će on biti, kao što sam pitao i ove druge? Pa zato, ja Milorad Dodik treba BN-u da da najveće odlikovanje. Hvala, ajmo dalje. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste i vi. Ja glasam za Dodika. Dobro, zašto? Zato što je dobar čovjek i što vodi Republiku Srpsku kao treba. Sasvim dovoljno. U redu, hvala. 055-228-412. Halo? Halo, da li se čujemo? Ništa od ovog pokušaja uključenja, zato ćemo na drugu liniju. Dobar dan. Dobar dan, Milica iz Banjaluke, pozdravamo Sale. Izvolite, Milice. Milica će glasati kao i uvijek protiv ove vladajuće, baš ih je previše. Previše su dugo na vlasti, brate, da su najbolji, treba i mijenjati. Vjerujte mi. Dobro, hoće li možda... I uvijek sam glasala, molim. Hoće li možda neko treći biti novi predsjednik? Pa, otkud znam. Ništa čovjek ne može reći. A i joj, Saša, šta li radi ova vlast? Oni se kupli, oni su pare dali i omladini, i penzionerima, i borcima, i... Pa ja ne znam šta se ovo radi. Kako je to? Je li to dozvoljeno uopšte zakonom? Da se to tako radi. Evo, već po drugi put penzionerima daju. Pa to je super. Pa ja ne znam, čudim se tim ljudima, zar oni ne shvataju šta im je 100 maraka za to toliko njihovu, za to vrijeme tolike vladavne njihove. Dobro, u redu, hvala. Halo, dobar dan. Samo dvije riječi da kažem. Eto, vidite samo na dojavama ko prima pare, a to je tačno, to policija zna, sve ko daje novac. Ali policija je potplatena. Ma nema veze, pazite, tamo kad uđe, mora da uđe u zapisnik da je neko prijavljen i tako dalje, to je odmah druga priča. Ali ja bih zamolio Nebojšu, što se on stidi kazati. Ja da sam nekoga upatio ovdje, ali ovdje se radi krijuć. Dobro, u redu, hvala. 055-228-412. Halo, dobar dan. Halo? Dobar dan, u programu ste. Halo? Čujemo se. Ovu kampanju ko će biti predsjednik, je li tako? Ne vodimo mi kampanju, nego imamo anketu. Šta vi mislite, ko će biti novi predsjednik? Ovaj izbore dobija onaj ko broji. Recimo, Cik je baš očišćeno novcino, razumiješ, za ovu vlast sadašnju. Upravo vi što preferirate u Jeleni Trivić. Hvala, prijatno, idemo dalje. Halo. Halo, da li se čujemo? Dobar dan. Dobar dan. Odakle se vi javljate? Evako, ja sam inače rodom iz Teslića, izbjegao sam u Zadoviće i ako boda svoj ću glas dati Jeleni Trivićki. Zašto? Iz razloga toga što prati njenu kampanju i vidim stvarno da je žena na svom mjestu i želi svakom dobro bez obzira koje kakve vjeri, jer nama treba i u Republike Srpskoj neki promjena. Dobro, u redu, hvala. Molim vas, što kraće komentare do kraja emisije, bez obzira na procenu oko novog predsjednika Republike Srpske. Imamo još 7-8 minuta, dakle, za više uključenja. Kraći komentari, 2 rečenice, mislim da je sasvim dovoljno. Halo! Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Sarajevsko-romanijska regija. Šta vi kažete, ko će biti novi predsjednik? Jelena Trivić. Zašto? Zato što će voditi državu u napredak, a ne u propast. Dobro, u redu, hvala. 055-228-412. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja sam Saša iz Dervente, a Dodik će biti predsjednik. Zašto? Pa zato što, brate, svaki put brani svoju Srpsku republiku i naš narod i eto. Dobro. U redu, hvala. Idemo dalje. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ne kažem da je Dodik idealan, ali vjerujte, boljeg ne imamo. I razbit će ih na izborima ovaj put ako nikad do sada. Šta znači to razbiti? Pobjedit će ubjedljivo. Koliko cenite? Pa, 60% najmanje. Dobro, u redu, hvala. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Pobjedit će Milorad Dodik, a ne bi bilo dobro ako pobjedi on... On će jedini vraćati Republiku Srpsku. Hvala lijepo. Dobro, u redu, hvala. 055-228-412. Ko će biti novi predsjednik Republike Srpske od sljedeće nedelje? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Pobjedit će Milorad Dodik. Dobro, zašto? Zato što je ubijedio nas, naš narod, da nema Republike Srpske bez njega i ubijedio je narod da Amerikanci ne mogu ništa koji mogu uzorati Srbiju, da ni za što odgovorni nisu, a Milorada ne mogu slušati. Ubijedio je narod da tako misli. Zato će pobijediti. Dobro, u redu, hvala. Halo. Hvala. Halo, dobar dan. Dobar dan, Tuzla ovdje. Jel imate vi pravo glasa u Republici Srpskoj? A nema, zato je zovem, samo da kažem. Dobro, drugi put ćete to reći, izvinite, sad žurimo, a dogovorili smo se do kraja emisije samo ove koji imaju pravo glasa. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Za Jelenu Trivić, Petrovo. Zašto? Zato što je žena dobra. Dobro, u redu, hvala. 055-228-412. Halo. Halo, žali Branko s istočne strane Ozena. Izvolite, Branko. Pa ko je rekao da će biti predsjednik, bit će predsjednica. Zvanično je ime funkcije predsjednik. Kad ona jedan predsjednik koji susjedstva dođe, kaže ima šaka jada, ovaj umjesto noliki čovjek da ga drne i lijevom ili desnom, a on kaže, ajde popi jednu kod Milorada. Dobro, u redu, hvala. 055-228-412. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, Vera. Za Jelenu Trivić. Zašto? Pa zato treba promjena bez obzira, a ona je pravo. Dobro, u redu, hvala. 055-228-412, još malo vremena. Dakle, rečenica dve i ne više. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, želim. Izvolite. Jelena Trivić, Kneževo. Zašto Jelena? Jelena, mlada, pametna, trebaju nam promjene, normalna žena i tako dalje. Dobro, u redu, hvala. 055-228-412. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite i vi. Da vidim to nešto, pitate za glasanje, kakva je situacija, šta kako? Pitamo ko će biti novi predsjednik Republike Srpske. Dodik 100%. Zašto? Pa zašto? Ja vam kažem 100% će on biti. Jer svi su vikali da neće Vučić pobjediti, jer pobjedio sa 63. Znači Dodik pobjeđuje sa 63,3%. Dobro, u redu, hvala. Još koji minuti? Kraj. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Jelena, naravno. Zašto? E pa zato što su nam potrebne promjene, ovo je strašno. Dobro, u redu, hvala. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Musa od Kalesije. Hvala, prijetno, idemo dalje. Halo. Dobar dan. Dobar dan i vama. Pobijed će Dodik zato što je SDS već izbore prodao. Nisam razumio, zato što? U redu, hvala. 055-228-412, još manje od 4 minuta. Halo? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja iz Rogatice zovem za Jelenu Trivić zato što je dobila 19.000 evra za... Dobro, u redu, hvala. €19.000. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Jelena Trivić. Zašto? Zato što je mlada, pametna, od 6 Dodika je pametnija. Dobro, hvala, idemo dalje. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav iz Banjaluke, glasam za Jelenu Trivić. Zašto? Zato što je doktor ekonomije, što će pokušati nešto učiniti od ovog naroda jadnog, da mu pomogne. Dobro, u redu, hvala. 055-228-412. Halo. Dobar dan. Dobar dan i vama. Milorad Dodik. Zašto? Pa jedini on što mora sačuvati naciju i Srpsku republiku. Dobro, u redu, hvala. Halo. Halo, da li se čujemo? Dobar dan. Dobar dan. Čičak Varaždin. Izvolite. Hvala, idemo dalje. Još jedno, dva uključenja pa da privodimo kraju i definitivno. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Šta vi mislite ko će biti novi predsjednik? Jelena, naravno. Samo kratko jedna poruka glasačima. Ako ne žele da pobjedi Dodik, ne smiju glasati za koalicijone partnere njihove, znači ne smiju za socijaliste. Dobro, u redu, hvala. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ben. Izvolite. Glasam za Trivićku 100% i 100% i sve građane pozivam na glasanje za nju. Zašto mislite da će ona biti predsjednik? Pa zato što javno mnjenje govori i ja se krećem među građanima i znam da je neiskvarena osoba što ima Dodik pokvareno, mislim, nećemo... Dobro, dobro, u redu, hvala. I posljednje uključenje za danas. Halo? Halo, da li se čujemo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Za Trivićku. Zašto? Za Trivićku, zato što je pametna mlada osoba, školovana. Dobro, u redu, hvala. Mi ovdje nismo vodili statistiku ko je koliko dobio podrške. Ako ste vi brojali, u redu, ako niste, možda da pogledate trenutne rezultate na koje možete i da utičete ovoj Facebook anketi. Toliko za ovo izdanje emisije BN Konekcija. Slede podnevne novosti.